samo 1,2 od 55.000 udruga u Republici Hrvatskoj, samo 1,2% udruga bavi se umirovljenicima, a one ukupno od svih sredstava koje se dodjeljuju udrugama u Republici Hrvatskoj dobivaju 0,2% sredstava. Umirovljenika imamo gotovo 1/3, 1.250.000, a samo 1,2% udruga se bavi tom problematikom. Vidimo po ovakvom velikom broju da je interes velik, natječaj je znatan. Ono što me veseli upravo su nekoliko stvari u samom natječaju, a to je prvenstveno da ćemo cijeniti socijalne, odnosno društvene inovacije, da ćemo cijeniti inovativne modele koje će udruge razvijati. Vlada udruge vidi kao partnere u procesu i modele rada sa ciljnom skupinom umirovljenika koje vi razvijete, vrlo rado ćemo onda one najuspješnije i reflektirati u našim politikama i institucionalizirati. Tako da je to jedna komponenta natječaja, socijalne, odnosno društvene inovacije. Druga komponenta natječaja je međugeneracijska suradnja. Vidimo, i osobno sam vidio u Helsinkiju kada sam bio u posjeti ministru Lindstromu, odlične primjere suradnje udruga mladih i udruga umirovljenika na zajedničkom razvoju programa od rada i života u domovima umirovljenika, sportskih aktivnosti itd. Vrlo rado bi kroz ovaj natječaj vidjeli i takve programe i posebice ćemo cijeniti međugeneracijsku suradnju. Ono što na kraju se svakako moram zahvaliti Nacionalnoj zakladi za razvoj civilnog društva, njezinoj upraviteljici gospodini Cvjetani Plavši Matić, gospodinu Bogdanu koji je danas na putu pa nam se nije mogao pridružiti i gospodinu Beki koji će zajedno sa timom iz Ministarstva rada prezentirati i voditi ovu radionicu. Mislim da upravo ovaj spoj suradnje Nacionalne zaklade, Ureda za udruge i Ministarstva rada je dobar način na koji možemo rješavati društvene probleme u Republici Hrvatskoj. Za udruge imamo preko 1 milijardu kuna investicije iz Europskog socijalnog fonda. Ovih 100 milijuna upravo ciljano je na programe koji se tiču trećine naše populacije, na programe koji će dovesti do aktivnijeg starenja naših umirovljenika, do njihove bolje uključenosti u društvo, jer ono što i vidimo, a jedna od stvari koje smo napravili mirovinskom reformom, omogućili smo rad umirovljenika. Do sada 11.000 umirovljenika koristi tu mogućnost, što je više nego dvostruko što je bilo 31.12. I naravno uz povećanje kućnog budžeta koje je naravno dominantan razlog zašto se odlučuje raditi, dobar dio što vidimo u medijskom prostoru umirovljenika ističu da žele zadržati mrežu socijalnih kontakata i da se žele osjećati uključeni u društvo. To sam vidio evo i na primjeru mojih roditelja kada su odlazili u mirovinu, tranzicija od nekoga ko je obrtnik i ko radi cijeli život, ne samo puno radno vrijeme, već radi cijele dane i vodi kućanstvo, da nakon toga se samo svede na vođenje kućanstva, da je to teška tranzicija ljudi i cilj ovog natječaja upravo da na neki način osnovno da pružimo programe aktivnog starenja. Veselim se svim vašim prijavama, kolege su tu apsolutno na dispoziciji za sve odgovore. Prijave kreću 14. lipnja, natječaj je već sad dostupan na internet stranicama. 14. lipnja kreće zaprimanje prijava. Nadamo se što većem broju prijava, što kvalitetnijem odzivu. Još jedanput ponavljam, cijenit ćemo i društvene inovacije, cijenit ćemo međugeneracijsku suradnju i ono što vam želim poručiti još sretno u procesu prijave. Apsolutno smo na raspolaganju. Od ostalih natječaja koje imamo, a koje ćemo skoro krenuti isto tako objavu, najavio bi isto tako 100 milijuna kuna za popularizaciju znanosti, gdje je popularizacija znanosti jedan od isto tako društvenih
odgovora na pojave koje vidimo u medijima, od toga da neko danas u Besprostaniću tvrdi da je zemlja ravna ili pojave ospice i tako dalje. Dakle, rad s našim najmlađima i s djecom kroz znanost i njihovo uključivanje je isto tako bitno. Zadovoljstvo mi je da vidim i udruge branitelja. To mi je isto tako drago da su i oni s nama, da se braniteljska populacija uključuje u ovakve programe. Prema tome, mislim da smo ovim natječajem, a vidimo i po odzivu, dobro odgovorili na potrebe društva i vjerujem da će i broj prijava i ostale radionice koje ćemo po Hrvatskoj raditi odgovoriti na sve vaše upite kako bi kvalitetno mogli prijaviti nakon 14. lipnja prijave. Hvala vam lijepo.